Što se krije duboko ispod obične slavonske kuće? Što je čovjek sakrivao od cijelog svijeta toliko godina u tami daleko od pogleda vlasti? A najvažnije od svega, zašto je njegov sin, kada je konačno otkrio tu tajnu, osjetio kako mu se krv ledi u žilama? Ova priča nije izmišljena. Temelji se na stvarnim događajima koji potresaju temelje onoga što mislimo da znamo o ljudima koje volimo. Jer ponekad oni najbliži nama kriju najdublje tajne, tajne koje mogu promijeniti sve. Matej Kovačević bio je običan čovjek. Radio je u tvornici, vraćao se kući svaki dan i mislio je da zna tko je bio njegov otac. Ali kada je stiglo pismo iz općine koje je prijetilo rušenjem stare obiteljske kuće, Matej nije mogao ni zamisliti što će otkriti. Ispod te kuće, skrivena u tami kamenog podruma, nalazila se tajna koja će ga natjerati da preispita sve što je znao o svojoj obitelji. Zamislite da idete u podrum svoje kuće i nađete metalni prsten virući iz betona. Povučete ga. Otvori se poklopac, a ispod tama. Kamene stepenice koje vode duboko u zemlju, u mjesto gdje svjetlost nikada nije dopirala. Usudili biste li se sići? Usudili biste li se otkriti što vaš otac nije htio da itko zna? Matej je sišao. I ono što je pronašao tamo dolje bilo je nešto što nadilazi sve što možete zamisliti. Podzemna soba. Ali ne prazna soba. Ne, bila je ispunjena predmetima, stotine, možda tisuće historijskih artefakata. Ilirsko blago, rimske monete, srednjovjekovno oružje. Sve ukradeno, sve sakriveno, sve ilegalno. Njegov otac, čovjek kojeg je cijelo selo poštovalo kao najbolji bušač bunara, bio je krijumčar, kriminalac, lopov kulturnog nasljeđa. Godinama je vadio blago iz hrvatske zemlje i skrivao ga u svojoj tajnoj sobi, daleko od muzeja, daleko od zakona. Ali to nije sve, jer ispod te sobe Matej je pronašao još jednu tajnu. Zlatnu kutiju. Drevnu ilirsku kutiju prekrivenu tajanstvenim gravurama. I unutar te kutije kartu. Kartu koja vodi do nečeg mnogo većeg. Do nečeg što bi moglo biti najvažnije arheološko otkriće u hrvatskoj povijesti. Ali s tim otkrićem došla je i opasnost. Jer Matej nije bio jedini koji je znao za kutiju. Postojali su drugi, opasni ljudi. Ljudi koji bi ubili da dobiju ono što žele. I oni su ga pratili. Zamislite da trčite kroz kukuruzno polje, znojite se od straha, čujete korake iza sebe. U džepu vam je zlatna kutija vrijedna milijune. U glavi vam je izbor koji će odrediti vašu sudbinu. Hoćete li predati kutiju kriminalcima i spasiti svoj život? Hoćete li je zadržati i riskirati sve? Ili postoji treća opcija? Opcija koja bi mogla iskupiti sve otočeve grijehe, ali vas koštati svega. Ovo je priča o tajnama koje obitelji skrivaju. O nasljeđu koje ne možemo birati. O izborima koji nas definiraju. I o tome koliko daleko biste otišli da zaštitite sjećanje na nekoga koga volite. Čak i kada saznate da su vas svo vrijeme lagali. Što bi vi učinili? Bili izabrali istinu ili laž? Bili zaštitili memoriju svog oca ili učinili ono što je moralno ispravno? To je izbor s kojim se Matej suočio i njegov odgovor će vas šokirati. Ali prije nego što vam ispričamo kraj ove nevjerojatne priče, želimo zamoliti vas za nešto važno. Ovaj kanal posvećen je donošenju autentičnih priča iz Hrvatske, priča o tajnama, misterijama i otkrićima koja mijenjaju živote. Priča koje nigdje drugdje nećete čuti. Ali da bismo nastavili stvarati ovakav sadržaj, trebamo vašu podršku. Trenutno imamo cilj dosegnuti 1000 pretplatnika. 1000 ljudi koji vjeruju u snagu istinskih priča. 1000 ljudi koji žele otkriti tajne skrivene u srcu naše zemlje.
I vi možete biti dio te zajednice. Ako vas ova priča zanima, ako želite saznati što se dogodilo Mateju, što se nalazilo u grobnici i kako je sve završilo, molimo vas, pretplatite se na naš kanal. Kliknite na crveno dugme ispod ovog videa. To vam ne košta ništa, ali nama znači sve. Svaka pretplata približava nas našem cilju. Svaka pretplata govori nam da naš rad ima smisla. I ne zaboravite uključiti zvonce za obavijesti. Tako ćete biti prvi koji će saznati kada objavimo novu priču, nove tajne, nova otkrića. Također, ostavite komentar ispod. Recite nam, što biste vi učinili da ste na Matejevom mjestu? Biste li otkrili tajnu ili je zadržali? Želimo čuti vaše mišljenje. Želimo znati što vi mislite. A sada, bez daljnjeg odgađanja, dozvolite nam da vam ispričamo cijelu priču. Priču o Mateju Kovačeviću, priču o njegovom ocu Ivanu i priču o tajni koja je bila zakopana duboko ispod slavonske zemlje više od 30 godina. Pripremite se, jer ovo što ćete čuti promijenit će način na koji gledate na obične kuće, obične ljude i obične obitelji. Jer ispod površine običnosti često se kriju najneobičnije tajne. Hajde da počnemo, hajde da zaronimo u tamu. I hajde da otkrijemo što se stvarno dogodilo u kući Ivana Kovačevića. Pretplatite se, uključite zvonce i ostanite s nama do kraja. Jer obećavamo vam, kraj ove priče nećete moći predvidjeti. Nikada. Počinjemo. Sada. Matej Kovačević nije bio čovjek velikih ambicija. U 40. godinama života, sa sivim pramenovima u tamnoj kosi i rukama ogrubljenim od rada, bio je ono što su u slavonskom selu Donji Miholjac nazivali pristojnim čovjekom. Radio je u tvornici u obližnjem Osijeku, vraćao se kući svaki dan istim autobusom i provodio večeri u malenoj kući koju je naslijedio od majke. Otac mu je umro prije 5 godina, ostavljajući iza sebe samo uspomene i staru obiteljsku kuću u susjednom selu, kuću koju Matej nije imao hrabrosti posjetiti. Previše sjećanja, previše boli, ali onda je stiglo pismo iz općine. Kuća će biti srušena ako se ne poduzme nešto u roku od 3 mjeseca. Stara drvena konstrukcija predstavljala je opasnost, pisalo je u dokumentu. Matej je sjedio za kuhinskim stolom, držeći papir u rukama i gledao kroz prozor prema polju kukuruza koje se protezalo do horizonta. Znao je da mora otići. Znao je da mora zatvoriti to poglavlje svog života. Sljedećeg vikenda, u subotu ujutro, kada je magla još uvijek lebdjela nad Dravskim poljanama, Matej je upalio stari Golf i krenuo prema Gornjem Miholjcu, selo njegovog djetinjstva. Selo gdje je otac Ivan Kovačević bio poznat kao najbolji bušač bunara u cijelom kraju. Ljudi su dolazili iz okolnih sela, čak i iz Baranje, da ih Ivan iskopa bunar. Imao je dar, govorili su. Znao je slušati zemlju. Kuća je bila manja nego što ju je Matej pamtio. Fasada je bila ljuštila, crijep na krovu popucao, a vrt je bio džungla korova i divljeg raslinja. Matej je izašao iz auta i duboko udahnuo. Miris vlage i trulog drva ispunio mu je pluća. Kroz prozore nije mogao vidjeti ništa osim tame. Ključ je bio gdje ga je uvijek ostavljao otac, pod 3. ciglom lijevo od stepenica. Matej je morao klečati i kopati prste u vlažnu zemlju da ga dosegne. Vrata su zaškripala kada ih je otvorio. Unutrašnjost je mirisala na zatvoreni prostor i miševe. Namještaj je bio pokriven plahtama, a debeli sloj prašine prekrivao je svaku površinu. Matej je prošao kroz dnevnu sobu, pokraj starog radija koji je otac slušao svaku večer, pokraj fotelje u kojoj je umro.
Zadržao se na trenutak, dodirujući naslon fotelje i osjetio kako mu se grlo steže, ali nije zato došao. Došao je obaviti posao. Provjeriti što se može spasiti, što se mora baciti i organizirati rušenje. Počeo je metodično, soba po soba. Stara odjeća, knjige natečene od vlage, fotografije koje su izgubile boje. Sve je stavljao u hrpe. Čuvati. Baciti. Možda. Bio je u podrumu kada je primijetio nešto neobično. Podrum je bio mali, sa niskim stropom i vlažnim zidovima. Otac je tu čuvao alat, stare kaveze za kokoši i razne druge stvari koje nikada nisu pronašle pravo mjesto. Ali u kutu, iza hrpe istrunulih drvenih greda, Matej je ugledao nešto što ga je natjeralo da stane. Metalni prsten zahrđao i jedva vidljiv, virirao je iz betonskog poda. Prišao je bliže. Prsten je bio velik, promjera možda 30 cm i bio je učvršćen u beton. Matej se savio i povukao za njega. Zatvorena vrata? Ali zašto bi bila vrata u podu podruma? I zašto ih nikada prije nije primijetio? Povukao je jače. Ništa. Onda je otišao po alat. Pronašao je staru lopatu u kutu i počeo kopati oko prstena, uklanjajući beton koji se lako raspadao. Očito je bio star, možda stariji od same kuće. Nakon 15 minuta rada, Matej je uspio očistiti dovoljno prostora da jasno vidi što se nalazi ispod. Bila je to drvena poklopac, ojačan metalnim trakama, s metalnim prstenom kao ručkom. Srce mu je počelo brže lupati. Što je ovo? Stari bunar. Ali zašto bi bunar bio unutar kuće? Otac nikada nije spominjao ništa o tome. Matej je opet povukao za prsten, ovaj put sa svom snagom. Poklopac je popustio uz glasan škripav zvuk i oblak zatvorenog zraka, hladnog i vlažnog, udario ga je u lice. Ispod je bila tama. Potpuna, gusta tama koja je kao da je gutala svjetlo. Matej je izvadio mobitel i upalio svjetiljku. Snop svjetlosti prodro je u otvor, otkrivajući kamene stepenice koje su vodile duboko prema dolje. Nije bio bunar. Bili su stepenice. Nekakav podzemni prolaz. Matej se uspravić i otkoračio. Srce mu je udaralo toliko glasno da ga je mogao čuti. Što je otac radio ovdje? Zašto je imao tajni prolaz ispod kuće? I najvažnije, gdje je vodio? Trebao je nazvati nekoga. Policiju možda. Ili barem susjeda. Ali nešto ga je zadržavalo. Radoznalost. Ili možda potreba da konačno razumije čovjeka koji mu je bio otac, ali kojeg nikada zapravo nije poznavao. Spustio se na kolena i spustio nogu na prvu stepenicu. Bila je čvrsta, izrezbarena iz kamena. Drugu. Treću. Hladnoća je postajala intenzivnija kako je silazio. Zidovi oko njega bili su goli kamen, vlažni na dodir. Spustio se možda 10 metara kada je stepenište završilo. Pred njim se prostirala uska galerija, dovoljno visoka da može hodati uspravno, ali toliko uska da je morao hodati bočno na nekim mjestima. Zrak je bio težak i mirisao je na zemlju i nešto drugo, nešto metalno. Matej je nastavio hodati, svjetiljka mobitela, jedini izvor svjetla u tami. Koliko dugo je hodao? 5 minuta? 10? Izgubio je osjećaj za vrijeme. Jedino što je znao je da se galerija spuštala, dublje i dublje u zemlju. A onda je vidio svjetlo. Ne svjetlo njegove svjetiljke, nego drugo svjetlo. Blijedo, gotovo neprirodno. Dolazilo je iz kraja galerije, gdje se prostor širio u nešto veće. Matej je ubrzao korak, srce mu je lupalo toliko brzo da je osjećao puls u sljepoočnicama.
Što je pronašao natjeralo ga je da zastane i zine od šoka. Soba. Velika podzemna soba, možda 20 metara u promjeru, sa stropom toliko visokim da svjetlost nije mogla dosegnuti vrh. Ali to nije bilo ono što ga je šokiralo. Bilo je to ono što se nalazilo u sobi. Artefakti. Stotine, možda tisuće artefakata. Keramičke posude, brončano oružje, srebrni nakit, zlatne monete. Bile su složene na policama, izrezbarenim u kamenim zidovima, organizirane sa preciznošću koja je sugerirala godine sakupljanja. Matej je hodao između njih kao u transu, dodirujući hladne površine, pokušavajući razumjeti što vidi. U centru sobe nalazio se stol. Ne stol, radni sto. Pokriven je bio hartijama, bilježnicama i alatima koje je Matej prepoznao kao arheološke instrumente. Prišao je stolu i podigao jednu od bilježnica. Otvorena je bila na stranici ispunjenoj pažljivim crtežima i bilješkama na ocu poznatim rukopisom. Ilirska keramika, pisalo je na vrhu stranice. Pronađeno u polju Josipa Barića, juli 2018. Ispod je bio detaljan crtež amfore sa mjerenjima i opisima. Matej je listao dalje. Stranica za stranicom bila je ispunjena katalogiziranjem predmeta, opisima gdje su pronađeni, kako su izvađeni i što predstavljaju. Otac je bio lovac na blago. Ne, to nije bila prava riječ. Bio je arheološki krijumčar. Sve ove godine, dok je busio bunare širom Slavonije i Baranje, bio je također kopao i vadio artefakte iz zemlje. Ilegalno. Tajno. I sve ih je donosio ovdje, u ovu skrivenu sobu ispod kuće. Matej je osjetio kako mu se želudac steže. Otac je bio kriminalac. Sve što je pronašao bilo je nacionalno blago, trebalo biti predano muzejima, zaštićeno, ali umjesto toga bilo je sakriveno ovdje, u tami, daleko od očiju svijeta. Ali zašto? Zašto bi otac radio tako nešto? Nisu bili siromašni, imali su dovoljno. Otac je zarađivao pristojan novac sa svojim bušenjem bunara. Nije bilo potrebe za ovim. Nastavio je istraživati sobu. U jednom kutu pronašao je sanduk, star vojan sanduk sa metalnim okovom. Otvorio ga je. Unutra su bile fotografije. Tisuće fotografija, većina crno-bijelih, ali neke i u boji. Pokazivale su lokacije iskapanja zatvorene noćne operacije. Na nekima od njih Matej je prepoznao oca, mlađeg, sa punom crnom kosom, kako kopa u polju pored drugog čovjeka kojeg Matej nije prepoznao. Nastavio je kopati kroz fotografije i onda je ugledao nešto što ga je natjeralo da zastane. Fotografija njegove majke. Ali ne bilo koja fotografija. Bila je to fotografija njegove majke kako stoji pored iskapanja, u rukama držeći nekakav predmet. Nasmiješena je bila, sretan izraz na licu. Ispod fotografije, na poleđini, otac je napisao Mara i Ilirski helm, Đakovo, 1989. Majka je znala. Majka je bila dio ovoga. Matej je spustio fotografiju, ruke su mu drhtale. Cijeli njegov život, sve što je mislio da zna o svojim roditeljima, bio je mit. Koliko još toga nije znao? Nastavio je kopati kroz sanduk. Na dnu je pronašao koverat. Stari žuti koverat sa njegovim imenom napisanim otočevom rukom na prednjoj strani. Matej. Samo to. Njegovo ime. Otvorio ga je. Unutra je bilo pismo, nekoliko stranica napisanih otočevom pažljivom rukom. Sine moj, ako čitaš ovo, znači da sam otišao. Znači da si pronašao moju sobu. Moj tajni svijet, znam što misliš. Znam da me smatraš kriminalcem. I u pravu si. Ali molim te, pročitaj do kraja prije nego što me osudiš. Počelo je davno, prije nego što si se ti rodio.
Bio sam mlad, pun snova i zaljubljen u tvoju majku. Jednog dana dok sam bušio bunar za jednog gospodara u Đakovu, naišao sam na nešto čudno. Kamen. Neobičan kamen, nego uklesan kamen, dio neke strukture. Nastavio sam kopati samo malo, samo da vidim. I pronašao sam je, grobnu komoru. Ilirsku grobnicu neokrnjenu, neprobavljenu, ispunjena blagom. Trebao sam prijaviti, znam, ali Mara i ja planirali smo vjenčanje. Trebao nam je novac. I pomislio sam samo jednu stvar. Prodati ću samo jednu stvar i imat ćemo dovoljno. Ali kada sam počeo prodavati, shvatio sam koliko vrijedi, koliko skupljači plaćaju. I nisam mogao prestati. Godine su prolazile, ti si se rodio, odrastao si, a ja sam nastavio. Postao je to obsesija. Ne zbog novca, sine, zbog uzbuđenja, zbog osjećaja da dodirujemo povijest, da smo dio nečeg većeg. Ali sada znam istinu. Pogriješio sam. Sve što sam pronašao pripada narodu, pripada Hrvatskoj. I molim te, sine, ako me ikada volio si, učini pravo. Predaj sve. Svaki predmet, svaku bilježnicu, neka svijet zna. Ali pazi, nisu samo ove stvari. Ima još. Mnogo više. I postoje ljudi koji bi ubili da ih dobiju. Ljudi koji znaju za mene. Ljudi koje sam prevario. Budi oprezan, sine. Povjeraj se samo onima kojima vjeruješ. Oprosti mi. Volim te uvijek. Tvoj otac, Ivan Matej, je stajao u tišini, držeći pismo. I osjećao kako mu suze teku niz obraze. Otac mu je ostavio više od tajne. Ostavio mu je opasnost. Matej je sjedio na hladnom kamenom podu podzemne sobe, pismo još uvijek u rukama, i pokušavao sastaviti dijelove slagalice. Njegove ruke su prestale drhtati, ali je radio velikom brzinom. Otac je bio više od krijumčara. Bio je kolekcionar, dokumentarist, možda čak i na svoj iskrivljeni način čuvar povijesti. Ali također je bio čovjek koji je prevarivao druge. Ljudi koji bi ubili da dobiju ove stvari, pisao je. Koje ljude? Tko su bili? Ustao je i ponovno obišao sobu, ovaj put pažljivije. Brojao je predmete na policama, možda 500, možda više. Svaki je bio pažljivo etiketiran sa malim karticama koje su označavale lokaciju i datum pronalaska. Ilirska fibula, Valpovo, 2015. Rimska ulja, Vinkovci, 2003. Srednjovjekovno oružje, Vukovar, 1997. Vukovar, 1997. To je bila godina nakon rata. Grad je još uvijek bio u ruševinama, ljudi su se vraćali pronalaziti ostatke svojih života. I otac je bio tamo ne da pomogne, nego da kopa kroz ruševine tražeći blago. Matej je osjetio gnjev kako mu raste u prsima. Kakav je čovjek to radio? Ali onda je vidio nešto što ga je natjeralo da preispita svoj gnjev. Na jednoj polici, odvojeno od ostalih predmeta, stajale su 3 male kutije. Bile su izrađene od drveta, fino poliran, sa metalnim pločicama na prednjoj strani. Na svakoj pločici bilo je ugravirano ime: Kata Jurić, Stjepan Novak, Miroslav Babić. Matej je otvorio prvu kutiju. Unutra je bio prsten, jednostavan srebrni prsten sa inicijalima KJ. Ugraviranima s unutarnje strane. Ispod prstena bila je bilješka na otočevom rukopisu, pronađeno u ruševinama kuće, obitelji Jurić, Vukovar, 1997. Vraćeno obitelji 1998. Otvorio je drugu kutiju. Sat, zlatni džepni sat sa lancima. Bilješka. Pronađeno u ruševinama, identificirano kao imovina Stjepana Novaka. Vraćeno sinu 1999. Treća kutija sadržavala je medalju. Vojnu medalju sa crvenim pantljikom. Pronađeno u polju nadomak Vukovara. Identificirano pomoću serijskog broja. Vraćeno udovici Miroslava Babića 2001. Otac nije zadržao sve. Vraćao je osobne stvari obiteljima. Radilo je razliku između historijskog artefakta i nečije uspomene. Matej je zatavio kutije i sjeo nazad na pod.
Otac je bio kompliciraniji čovjek nego što je ikada zamišljao. Njegov mobitel je zavibrirao. Poruka od Ane, njegove kolegice iz tvornice. Gdje si? Trebali smo ići na kavu. Matej je pogledao sat. Bilo je već 3 sata popodne. Bio je ovdje satima. Rapidno je upisao odgovor, nešto je iskrslo. Javim se kasnije. Stavio je mobitel natrag u džep i ustao. Morao je razmisliti. Morao je napraviti plan. Otac ga je molio da preda sve, ali kako? Jednostavno nazvati policiju, muzej. Oni bi imali pitanja. Htjeli bi znati odakle sve ovo dolazi, tko je sakupio, koliko dugo je skriveno. To bi uništilo otetovu reputaciju, što god od nje je ostalo. A onda je bila opasnost. Ljudi koji bi ubili da dobiju ove stvari. Jesu li još uvijek tražili? Jesu li znali za ovu sobu? Za kuću? Odlučio je ne žuriti. Trebao je vrijeme da razumije situaciju. Prvo, morao je saznati više o Otočevim aktivnostima. Tko su bili njegovi kontakti? Kome je prodavao? Tko su bili ti opasni ljudi o kojima je pisao? Pokupio je nekoliko bilježnica sa stola i jednu od kutija sa fotografijama. Stavio ih je u ruksak koji je donio sa sobom. Onda je još jednom obišao sobu, snimajući sve svojim mobitelom. Dokumentacija. Ako se nešto dogodi, htio je postojati zapis. Popinjao se stepenicama natrag prema podrumu kuće. Kada je izašao kroz otvor, dnevna svjetlost ga je gotovo oslijepila. Zatvorio je drveni poklopac i pokrio ga istim grudama betona i drvetom. Nitko ne bi trebao znati da je ovdje bio. Barem još ne. Izašao je iz kuće baš kada se sunce počelo spuštati prema horizontu. Nebo je bilo obojeno u nijanse narančaste i ružičaste. Susjedna kuća, udaljena možda 100 metara, pokazivala je znakove života. Dim se dizao iz dimnjaka. Matej je znao da tamo živi Anđelka Tomić, stara prijateljica njegove majke. Možda ona zna nešto. Zakoračio je prema susjednoj kući kroz visoku travu. Vrata su bila otvorena i Anđelka je stajala na pragu, žena u svojim kasnim 70-ima sa bijelom kosom vezanom u punđu i oštrim plavim očima koje su ga promatrale dok se približavao. Matej Kovačević, rekla je, nisam te vidjela godinama. Čula sam da si došao. Gospođo Tomić, rekao je Matej, klimajući glavom. Nisam znao da još uvijek živite ovdje. Gdje bih otišla? Ovo je moj dom. Kao što je ta kuća bila dom tvog oca. Molim te, uđi. Kuhinja je mirisala na svježe pečen kruh i kamilicu. Anđelka mu je ponudila stolicu i sipala mu šalicu čaja bez pitanja. Sjela je nasuprot njemu i promatrala ga sa onim pažljivim pogledom starijih ljudi koji su vidjeli previše. Zašto si došao? Upitala je. Nakon svih ovih godina. Općina želi srušiti kuću, rekao je Matej. Došao sam vidjeti što se može spasiti. Anđelka je klimnula, ali njene oči su govorile da ne vjeruje. I što si našao? Matej je oklijevao. Koliko bi trebao reći, ali nešto u njenom pogledu, neka mudrost ili razumijevanje, natjeralo ga je da govori. Našao sam podzemnu sobu, rekao je tiho. Punu stvari koje je otac sakrio, historijskih artefakata. Anđelka nije pokazala iznenađenje, samo je klimnula kao da je očekivala tu informaciju. Znala sam da ćeš jednog dana pronaći, rekla je. Tvoja majka mi je pokazala, znala. Davno. Bila je zabrinuta. Znala je da to nije bilo u redu, ali voljela je tvog oca. I on je volio nju. Ljudi rade loše stvari iz ljubavi ponekad. Zašto mi nikada niste rekli? Upitao je Matej, osjećajući kako mu gnjev raste. Nije bilo na meni da ti kažem, rekla je Anđelka mirno. To je bila tajna tvoje obitelji. Tvoj otac je trebao biti taj koji će ti reći. Pretpostavljam da nikada nije našao hrabrost. Rekao je u pismu da postoje opasni ljudi, rekao je Matej. Ljudi koji bi ubili za te stvari.
Znate li tko su? Anđelkin izraz se promijenio. Postala je ozbiljnija, gotovo zabrinuta. Postoji jedan čovjek, rekla je nakon trenutka. Dubravko Perić. Bio je diler anticviteta iz Zagreba. Tvoj otac je radio s njim godinama. Prodavao mu je stvari. Ali onda su se posvađali. Nešto oko novca ili možda oko nečeg što je tvoj otac pronašao i nije htio prodati. Ne znam točno. Ali znam da je Dubravko došao ovdje, u ovo selo, prije nekoliko godina. Tražio je tvog oca. Bilo je vikanja, prijetnji. Što je tražio? Upitao je Matej. Nešto dragocjeno, rekla je Anđelka. Nešto što je tvoj otac pronašao, ali nije htio predati. Dubravko je govorio o nekoj grobnici, o blagu koje bi moglo biti vrijedno milijune. Tvoj otac ga je odbio. Rekao mu je da ode i Dubravko je otišao. Ali prije nego što je otišao, prijetio je. Rekao je da će se vratiti, da će uzeti što mu pripada. Je li se vratio? Upitao je Matej. Ne dok je tvoj otac bio živ, rekla je Anđelka. Ali nakon što je umro, ne znam. Nisam ga vidjela, ali to ne znači da nije slao druge. Matej je osjetio hladan strah kako mu se uvlači u kralježnicu. Dakle, prijetnja je bila stvarna i mogla je još uvijek postojati. Što bih trebao učiniti? Upitao je. Anđelka ga je promatrala dugo prije nego što je odgovorila. Tvoj otac je učinio loše stvari, rekla je, ali u srcu bio je dobri čovjek. Želio je ispraviti svoje greške. Ako ti je ostavio to pismo, onda je znao da ćeš učiniti pravo. Vjeruj svojim instinktima, Mateju. Ali budi oprezan. Ljubav prema povijesti može otkriti najmračnije dijelove ljudske prirode. Matej se zahvalio Anđelki i vratio se svojoj kući u Donji Miholjac dok je noć padala nad Slavonijom. Cijelu vožnju razmišljao je o Dubravku Periću. Trebao je saznati više o njemu. Tko je bio? Gdje je sada? Je li još uvijek traži ono što je otac pronašao? Kod kuće je otvorio laptop i počeo pretraživati. Dubravko Perić. Imena je bilo nekoliko, ali samo jedan je bio iz Zagreba i povezan sa antikvitetima. Pronašao je članak iz 2019. godine u kojem se spominjalo da je Perić bio uhićen zbog krijumčarenja kulturnih dobara, ali je pušten zbog nedostatka dokaza. Pronašao je i fotografiju. Čovjek u kasnim 50-im, čelav, sa oštrim crtama lica i hladnim očima. To je bio on. Čovjek koji je prijetio ocu. Čovjek koji je možda još uvijek tražio. Matejov mobitel je zazvonio. Nepoznat broj. Oklijevao je, onda pritisnuo odgovor. Da? Matej Kovačević? Glas je bio muški, dubok, sa zagrebačkim naglaskom. Tko je ovo? Netko tko je poznavao tvog oca. Netko tko želi pomoći. Čuo sam da si posjetio staru kuću. Pronašao si sobu, zar ne? Matejevo srce je počelo udarati brže. Kako je ovaj čovjek znao? Tko ste vi? Moje ime nije važno, rekao je glas. Ono što je važno jest da postoje stvari u toj sobi koje nisu samo tvoje da ih predaš. Tvoj otac mi je bio dužan. Imamo dogovor. Trebaš ispuniti njegov dio nagodbe. Ne znam o čemu govorite, rekao je Matej, pokušavajući održati glas stabilnim. Čovjek se nasmijao, hladan zvuk. Ne igraj se sa mnom, Mateju. Znam točno što je u toj sobi i znam da postoji nešto posebno. Nešto što tvoj otac nije htio prodati. Zlatna kutija. Ilirska zlatna kutija sa gravurama. Gdje je? Ne znam ni o kakvoj kutiji, rekao je Matej iskreno. Onda pretraži bolje, rekao je glas. Imaš 2 dana. Pronađi kutiju i nazovi ovaj broj. Ako je ne pronađeš ili ako pokušaš predati bilo što policiji ili muzejima, više te neću biti tako ljubazan. Razumiješ? Linija je prekinuta prije nego što je Matej mogao odgovoriti. Sjedio je u tami svojeg dnevnog boravka, držeći mobitel i osjećao kako mu panika raste. 2 dana. Trebao je vratiti se u sobu. Trebao je pronaći tu kutiju, ali najvažnije, trebao je odlučiti što će učiniti.
Matej nije spavao tu noć. Ležao je u krevetu, zureći u plafon, dok su se misli vrtjele u njegovoj glavi kao vihor. Zlatna kutija. Ilirska zlatna kutija sa gravurama. Nije je vidio u sobi. Ili ju je možda vidio, ali nije primijetio. Bilo je toliko stvari, toliko predmeta na policama. Mogao je lako propustiti nešto. Ali što ako je kutija nije bila u sobi? Što ako ju je otac sakrio negdje drugo? Ili što ako ju je već prodao prije nego što se posvađao sa Dubravkom Perićem? U zoru je ustao, spreman za to što mora učiniti. Zapakovao je ruksak sa svjetiljkama, baterijama, vodom i hranom. Nije znao koliko dugo će biti u sobi, ali bio je odlučan pronaći tu kutiju. Dva dana nije bilo mnogo vremena. Stigao je u Gornji Miholjac dok je magla još uvijek prekrivala polja. Selo je bilo tiho, samo povremeno lajanje psa narušavalo je mir. Ušao je u kuću i spustio se u podrum. Otvorio je poklopac i ponovo se spustio stepenicama u tamu. Svjetlo u podzemnoj sobi bilo je isto kao prije, to čudno blijedo svjetlo koje je kao da dolazi iz samih zidova. Matej je počeo metodično pretraživati policu po policu, predmet po predmet, ilirske fibule, rimske monete. Srednjovjekovni mačevi, ali nikakve zlatne kutije. Pregledavao je 2 sata kada je primijetio nešto što mu je prije promaklo. U najdaljem kutu sobe, iza jedne velike police, nalazio se mali otvor. Jedva vidljiv, visok možda metar i širok pola metra. Maknuo je policu, što je bilo teško jer je bila opterećena predmetima, i provjerio otvor. Bio je to prolaz. Još jedan prolaz, još uži od prvog, koji je vodio dalje u tamu. Matej je uzeo snažniju svjetiljku koju je donio i zašao unutra. Morao je puzati na četveronoške. Kamen je bio hladan i vlažan pod rukama. Prolaz je bio dugačak možda 10 metara i vodio je silazno. Izašao je u drugu sobu. Ova je bila manja od prve, ali bila je ispunjena nečim drugačijim. Nisu bili artefakti na policama. Bili su sanduki. Drveni sanduki, možda 20 ih je, poslagani jedan na drugi uz zidove. Matej je prišao najbližem i otvorio ga. Unutra su bili dokumenti, papiri, pisma, stare knjige, sve vezano za otočeve aktivnosti, računi za prodaju. Kontakti, adrese. Matej je izvukao jednu staru bilježnicu i otvorio je. Bila je to vrsta dnevnika u kojem je otac zapisivao svoju trgovinu antikvitetima. Ožujka 2005. Prodao rimski novčić Marku Horvatu iz Osijeka, 5000 kuna. 22. travnja 2005. Prodao srebrnu fibulu Dubravku Periću iz Zagreba, 8000 kuna. 30. lipnja 2005. Pronašao neobičan predmet u polju kod Đakova. Zlatna kutija sa stranim simbolima. Odlučio zadržati za daljnje istraživanje. Matejevo srce je preskok. Zlatna kutija. Otac ju je spomenuo, ali gdje je sada? Nastavio je čitati. Stranice su opisivale mjesece istraživanja. Otac je bio opsjednut kutijom. Pokušavao je identificirati simbole, razumjeti njenu svrhu. Konzultirao se sa profesorima, ali u tajnosti, ne otkrivajući odakle dolazi predmet. Jednog dana u zapisu iz studenog 2005. otac je napisao nešto što je Mateja natjeralo da se smrzne. Razumijem sada. Ovo nije samo kutija, ovo je ključ. Simboli ukazuju na lokaciju. Druga grobnica, veća, neokrnjena. Ako sam u pravu, ovo bi mogla biti najveća pronalazak u povijesti hrvatske arheologije. Ali ne mogu reći nikome. Još ne. Moram biti siguran. Ključ za grobnicu. Otac je vjerovao da je zlatna kutija ključ za pronalaženje druge, veće grobnice. Je li ikada pronašao tu grobnicu?
Je li to bio razlog zašto se posvađao sa Dubravkom? Možda je Dubravko saznao za kutiju i tražio je, ali otac je odbio jer je htio zadržati tajnu lokacije za sebe. Matej je nastavio kopati kroz sanduke. U trećem sanduku pronašao je ga. Mali drveni sandučić, poliran i zaključan malom mjedenom bravicom. Podigao ga je i protresao. Nešto se pomicalo unutra, nešto teško. To mora biti. Pokušao je otvoriti sandučić, ali brava je bila čvrsta. Trebao je ključ. Gdje bi otac držao ključ? Vratio se u prvu sobu i ponovno pregledao stol. U jednoj od ladica pronašao je malu metalnu kutiju. Otvorio ju je. Unutra su bili ključevi. Možda 20 različitih ključeva, svi označeni malim brojevima. Treći ključ, mali i mjeden, odgovarao je bravi na sandučiću. Otvorio ga je. Unutra, umotana u crvenu svilu, bila je ona. Zlatna kutija. Bila je mala, veličine njegove šake, ali nevjerojatno teška. Površina je bila prekrivena finim gravurama, simbolima, životinjama, scenama bitaka. Rad je bio izvanredan, toliko detaljan da je Matej mogao vidjeti svaku liniju, svaku crtu. Ali što je još važnije, na dnu kutije bila je ploča koja se mogla kliziti. Otvorio ju je. Unutra je bio papir. Stara karta, nacrtana otočevom rukom. Pokazivala je lokaciju, neko polje između Đakova i Valpova sa preciznim koordinatama i bilješkama o dubini i smjeru kopanja. To je bilo. Karta za grobnicu. Otac je pronašao lokaciju i nikad nije iskopao. Zašto? Zašto je zadržao tajnu umjesto da završi ono što je počeo? Odgovor je došao u obliku još jednog pisma, sakrivenog ispod karte. Kratka bilješka, datirana samo nekoliko tjedana prije otočeve smrti. Ne mogu ovo učiniti. Što god da je u toj grobnici, ne smije biti otkriveno na ovaj način. Ne krijumčarenjem, ne prodajom najvišem ponuditelju. Ako postoji blago tamo, pripada Hrvatskoj. Ali ako to predam sada, policija će ispitati. Otkrit će sve što sam učinio. Moja obitelj će patiti. Moja reputacija će biti uništena. Bolje da ostane skriveno. Zauvijek. Matej je zatvorio oči. Otac je znao. Znao je da je pogriješio. I odlučio je zaštititi tajnu, čak i po cijenu vlastitog nasljeđa. Ali sada je Matej imao odluku za donijeti. Mogao je predati kutiju Dubravku Periću i spasiti sebe od prijetnje. Ili mogao je predati sve, uključujući kartu, vlastima i učiniti pravo. Ali to bi značilo otkriti otočeve zločine. Uništiti sjećanje na njega. Ili je postojala treća opcija. Mogao je otići na lokaciju. Mogao je vidjeti što se nalazi u grobnici i onda odlučiti. Bio je to lud plan. Matej to je znao. Nije bio arheolog. Nije imao iskustva sa iskopavanjima. Ali nešto u njemu, neka potreba da razumije, da vidi ono što je otac vidio, tjeralo ga je naprijed. Uzeo je kutiju i kartu i izašao iz podzemne sobe. Zatvorio je poklopac i pokrio ga. Onda je ušao u automobil i krenuo prema lokaciji na karti. Polje je bilo udaljeno možda 20 kilometara, blizu malog sela između Đakova i Valpova. Matej je parkirao auto kraj ceste i izašao. Prema karti, grobnica je trebala biti otprilike 100 metara od ceste, duboko u kukuruznom polju. Hodao je kroz polje, kukuruz je bio visok, gotovo preko njegove glave. Sunce je bilo visoko na nebu i znojio se dok je provjeravao GPS na svom telefonu, uspoređujući koordinate sa kartom. Nakon 20 minuta hodanja, pronašao je mjesto. Prema karti, ovdje. Klekao je i počeo kopati rukama, uklanjajući zemlju. Bila je mekana, lako se pokretala. Nakon nekoliko minuta kopanja, njegovi prsti su dotakli nešto tvrdo. Kamen. Iskopao je više, koristeći mali alat koji je donio.
Kamen je bio velik, ravan kao poklopac i na njemu su bili gravure. Isti simboli kao na zlatnoj kutiji. Srce mu je udaralo toliko brzo da je jedva mogao disati. Otac je bio u pravu. Grobnica je bila ovdje. Matej je pokušao maknuti kamen, ali bio je pretežak. Trebala mu je pomoć. Trebao mu je alat. Ali dok se uspravljao, čuo je zvuk. Koraci. Netko je dolazio kroz polje. Matej se smrzao, skrivajući se iza visokog kukuruza. 2 čovjeka su se pojavila. Bili su dobro odjeveni, neobični za rad u polju. Jedan od njih, ćelavi čovjek sa oštrim crtama lica, držao je mobitel i gledao prema ekranu. Ovdje je, rekao je. GPS pokazuje da je ovdje. Dubravko Perić. Matej ga je prepoznao sa fotografije. I došao nije sam. Kakva se glupan, rekao je drugi čovjek, mlađi sa kratkom crnom kosom. Misliš da će mu dati kutiju samo tako? Neće morati, rekao je Dubravko. Praćenje njegovog mobitela bilo je lako. Sada znamo gdje je. I sada ćemo uzeti što nam pripada. Matej je polako počeo se povlačiti, pokušavajući biti tih. Ali onda je nogom zakačio kamen. Zvuk je bio glasan u tišini polja. 2 čovjeka su se okrenula. Dubravkove oči su se suzile. Tko je tamo? Viknuo je. Izađi van. Matej je počeo trčati. Matej je trčao kroz kukuruzno polje kao nikada prije u životu. Koraci iza njega bili su glasni, udarci teških cipela o tvrdu zemlju. Čuo je vikanje, prijetnje, ali nije se zaustavio. Zlatna kutija je udarala o njegovu stranu iz džepa jakne, a karta je bila sigurno skrivena u drugom džepu. Dođi natrag, viknuo je glas iza njega. Nećemo ti nauditi, samo razgovarajmo. Matej je znao bolje. Ovo nisu bili ljudi za razgovor. Osjećao je paniku kako mu steže grudi, ali također i nešto drugo. Odlučnost. Nije dopustio da otočeva greška završi ovako. Nije dopustio da ovo blago završi u rukama kriminalaca. Stigao je do ruba polja i ugledao svoj automobil. Ali također je ugledao drugi automobil, crni Mercedes parkiran iza njegovog. Blokirali su ga. Promijenio je smjer i potrčao prema šumi koja se nalazila 100 metara dalje. Ušao je u šumu i nastavio trčati, grane su ga udarale po licu. Za sobom je čuo kako muškarci ulaze u šumu također. Ali oni nisu poznavali ovaj kraj kao što je Matej. Proveo je djetinjstvo istražujući ove šume sa ocem. Znao je svaku stazu, svaki skriveni put. Skrenuo je lijevo, prema starom potoku koji je tekao kroz šumu. Ako bi mogao prijeći potok i sakriti se na drugoj strani, možda bi mogao izgubiti ih. Dosegao je potok i skočio preko njega. Jehonoge su jedva dotakle drugu stranu. Nastavio je trčati još 20 metara, onda se je sakrio iza velikog hrasta. Čekao je, pokušavajući kontrolirati disanje. Čuo je kako muškarci dolaze, njihove glasove. Bili su bliže nego što je mislio. Mora biti ovdje negdje, rekao je mlađi čovjek. Vidio sam ga kako ide ovim smjerom. Razdvoji se, rekao je Dubravko. Ti idi lijevo, ja idem desno. Ne može otići daleko. Koraci su se razdvojili. Matej je čekao dok zvuk nije postao tiši, onda je polako počeo se kretati u suprotnom smjeru, natrag prema selu. Ali bio je pažljiv, provjeravajući svaki korak prije nego što bi ga napravio. Stigao je do ruba šume i vidio stare kuće sela Gornji Miholjac u daljini. Ali također je vidio nešto drugo. Anđelkina kuća. Bila je najbliža. Mogao bi otići tamo tražiti pomoć. Potrčao je preko otvorenog polja, osjećajući se izloženo. Svaki trenutak očekivao je čuti viče, pucanj možda. Ali ništa nije došlo. Dosegao je Anđelkinu kuću i lupao na vrata. Gospođo Tomić, molim vas, otvorite.
Vrata su se otvorila gotovo odmah. Anđelka je stajala tamo, lice puno zabrinutosti. Mateju, što se dogodilo? Izgledaš kao da si vidio duha. Matej je ušao unutra i zatvorio vrata za sobom. Dubravko Perić. Ovdje je. Prati me. Pokušava uzeti kutiju. Anđelkine oči su se proširile. Znači, pronašao si je. Zlatnu kutiju. Matej je klimnuo. I pronašao sam lokaciju grobnice. Otac je imao kartu. Ali Dubravko je pratio moj mobitel. Znao je gdje sam. Sada je na polju gdje je grobnica. Anđelka je razmišljala trenutak, onda je krenula prema telefonu u kuhinji. Trebamo nazvati policiju, rekla je. Ne, rekao je Matej. Ako nazovemo policiju, sve će biti otkriveno. Otočevi zločini. Njegov nasljeđe. Anđelka ga je pogledala oštro. Mateju, tvoj otac je učinio što je učinio. Ali ti ne moraš zaštititi njegove tajne na štetu vlastite sigurnosti. Ponekad učiniti pravo znači priznati greške. Čak i greške onih koje volimo. Matej je znao da ima pravu. Znao je. Ali još uvijek se bojao. Bojao se što će ljudi misliti. Što će selo reći. Kako će se pamtiti otac. Ali onda se sjetio riječi iz otočeva pisma. Molim te, sine, ako me ikada volio si, učini pravo. Otac je znao. Znao je da će Matej morati donijeti tu odluku. I povjerio mu je. U redu, rekao je Matej tiho. Nazovite policiju. Anđelka je nazvala i objasnila situaciju. Policija je rekla da će biti tamo za 10 minuta. Matej je sjedio u kuhinji, držeći zlatnu kutiju u rukama i razmišljao o svemu što se dogodilo. U nekoliko dana njegov cijeli život se promijenio. Otkrio je tajne koje je želio nikad saznati, ali također je otkrio nešto o sebi. Otkrio je da je snažniji nego što je mislio. Policija je stigla s 2 patrolne aute. Matej im je ispričao sve. O podzemnoj sobi, o artefaktima, o zlatnoj kutiji i karti, o Dubravku Periću i prijetnjama. Policajci su slušali pažljivo praveći bilješke. Ići ćemo na polje, rekao je jedan od policajaca, stariji čovjek sa sivom bradom. I zaustavit ćemo te ljude. Ali vi, gospodine Kovačević, trebat ćete doći u postaju dati izjavu. I pokazat ćemo tu podzemnu sobu. Znam, rekao je Matej. Otišli su na polje svi zajedno. Policajci, Matej, čak i Anđelka koja je inzistirala da dođe. Dubravko Perić i njegov partner bili su još uvijek tamo, sada kopajući na mjestu gdje je Matej pronašao kameni poklopac. Kada su vidjeli policiju, pokušali su pobjeći, ali bili su brzo uhvaćeni. Dubravko je gledao prema Mateju sa mržnjom u očima. Trebao si samo predati kutiju, rekao je. Sad ćeš izgubiti sve, kao i tvoj otac. Ne, rekao je Matej mirno. Otac je izgubio sve jer je sakrivao istinu. Ja je otkrivam. U sljedećim tjednima sve je bilo otkriveno. Arheolozi su došli i pregledali podzemnu sobu. Bili su zapanjeni količinom i kvalitetom artefakata. Sve je katalogizirano, dokumentirano i preneseno u muzej. Grobnica na polju je također bila otvorena pod nadzorom stručnjaka. Unutra su pronašli blago koje je nadmašilo sve očekivanja. Ilirska grobnica neokrnjena, puna zlatnog nakita, oružja i keramike. Jedan od najvažnijih arheoloških otkrića u hrvatskoj povijesti, ali također je bila otkrivena istina o Ivanu Kovačeviću. Novine su pisale o njemu kao o krijumčaru, lopovu kulturnog nasljeđa. Selo je govorilo. Neki su ga branili govoreći da je bio dobar čovjek koji je pogriješio. Drugi su ga osuđivali. Matej je dao intervju lokalnoj televiziji. Govorio je o ocu, o njegovim greškama, ali također o njegovoj ljubavi prema povijesti, o njegovom nastojanju da na kraju učini pravo.
Govorio je o tome kako su svi ljudi komplicirani, kako nitko nije samo dobro ili loše. I polako, vrlo polako, priča se promijenila. Ljudi su počeli razumijevati. Da, Ivan Kovačević je ukrao, ali također je čuvao i na kraju kroz svog sina vratio je sve narodu. Mjeseci su prošli. Matej je nastavio raditi u tvornici, ali također je postao volonter u muzeju, pomažući katalogizirati artefakte koji su bili pronađeni. Naučio je o ilirskoj kulturi, o povijesti svog kraja. Osjetio se povezano s nečim većim od sebe. Jednog dana direktor muzeja ga je pozvao u svoj ured. Bila je to žena u 50-ima, sa ljubaznim osmijehom i inteligentnim očima. Gospodine Kovačević, rekla je, htjela sam vam zahvaliti. Bez vas, ovo blago nikada ne bi bilo otkriveno. Vaš otac je učinio loše stvari, ali vi ste ih ispravili. Samo sam učinio što je bilo potrebno, rekao je Matej. Ne, rekla je, učinili ste više od toga. Učinili ste nešto vrlo teško. Stavili ste istinu ispred vlastite udobnosti. To je rijedak dar. Dala mu je paket. Ovo je za vas, rekla je. Mislim da bi vaš otac htio da ga imate. Matej je otvorio paket. Unutra je bila fotografija. Stara fotografija iz 1989. godine. Pokazivala je njegovog oca i majku, mlade i sretne, stojeći pored iskapanja. Ali sada je fotografija bila uokvirena i pored nje je bila ploča. Pisalo je Ivan i Mara Kovačević. Njihova ljubav prema povijesti dovela je do najvećeg arheološkog otkrića u regiji. Iako su njihovi metodi bili pogrešni, njihovo nasljeđe živi kroz predmete koje su sačuvali i sina koji je učinio pravo. Matej je osjetio kako mu suze teku niz lice. Konačno, nakon svega, mogao je biti ponosan na svoje roditelje. Ne zato što su bili savršeni, nego zato što su bili ljudi. Ljudi sa manama, greškama, ali također sa ljubavlju i strašću. Večer je proveo u starom ocu kuće u Gornjem Miholjcu. Kuća više nije trebala biti srušena. Odlučio je obnoviti je, pretvoriti je u neku vrstu spomen centra. Mjesto gdje bi ljudi mogli doći i naučiti o ilirskoj kulturi, o arheologiji regije i također o važnosti zaštite kulturnog nasljeđa. Sjedio je na stepenicama kuće, gledajući kako sunce zalazi nad slavonskim poljima. Nebo je bilo obojeno u nijanse zlatne i purpurne. Bio je mir. Prvi put u godinama osjetio je istinski mir. Njegov mobitel je zavibrirao. Poruka od Ane, njegove kolegice. Kaže da je pročitala o njemu u novinama. Kaže da je ponosan na njega. Pita bi li htio otići na kavu sljedećeg vikenda. Matej se nasmiješio i upisao odgovor. Da, volio bih. Možda su postojali novi počeci. Možda, nakon svega, mogao je graditi vlastiti život. Život koji nije bio definiran otočevim tajnama ili greškama, nego vlastitim izborima. Stajao je i pogledao natrag prema kući. U prozoru podruma, gdje se nalazio ulaz u podzemnu sobu, svjetlost je titrala. Ne, nije bila svjetlost. Bio je samo odsjaj zalazećeg sunca na prašnjavom staklu, ali za trenutak, samo za trenutak, Matej je pomislio da je vidio nešto drugo. Figuru, siluetu čovjeka koji stoji tamo, gledajući prema njemu. Tata? Šapnuo je. Ali kada je treptao, ništa nije bilo tamo. Samo prazan prozor, samo sjene. Matej se okrenuo i hodao natrag prema automobilu. Iza njega stara kuća je stajala tiho u predvečerje, čuvajući svoje posljednje tajne. Ali te tajne više nisu bile teret. Bile su dio povijesti. Dio priče koja je sada mogla biti ispričana.
I dok je Matej vozio natrag prema Donjem Miholjcu, osjetio je nešto što nije osjetio godinama. Osjetio je slobodu. Slobodu od prošlosti. Slobodu biti onaj tko je htio biti. Otac mu je ostavio više od tajne. Ostavio mu je lekciju. Lekciju o tome da nikada nije kasno učiniti pravo. Nikada kasno ispraviti greške. Čak i kada te greške nisu tvoje vlastite. I ta lekcija, ta mudrost rođena iz boli i kajanja, bila je najdragocjenija stvar koju je Matej ikad naslijedio. Dragocjenija od bilo kojeg artefakta. Dragocjenija od bilo kojeg blaga. Jer na kraju, ono što stvarno ima vrijednost nije ono što skrivamo u tami, nego ono što donosimo na svjetlost. Nije ono što uzimamo, nego ono što vraćamo. Nije nasljeđe grešaka, nego hrabrost da ih priznamo i prevazidemo. Matej je vozio kroz noć, a ispred njega su svjetla Donjeg Miholjca blistala kao obećanje novog dana.